Zdravo, dobrodošli na naš YouTube kanal Origami na dlanu. Danas ćemo praviti jednog origami jednostavnog kita. Potreban nam je papir kvadratnog oblika 15 puta 15 cm. Savijemo kvadrat na pola tako što poklopimo dva naspremna temena i poravnjamo ivice, a ovdje pritisnemo da ocrtamo ovu liniju po dijagonali. Zatim otvorimo model. Ovu jednu spoljnu ivicu poklopimo sa ovom srednjom dijagonalnom linijom, a ovdje pritisnemo da ocrtamo liniju. Na isti način i ovu drugu spoljnu ivicu poklopimo sa ovom dijagonalnom linijom, a ovdje pritisnemo da ocrtamo liniju. Pritisnemo da sve lepo poravnjamo. Ovaj trougao ovdje savijemo do ove tačke gdje se završavaju ova dva gornja dela i pritisnemo da lepo ocrtamo liniju. Sada presavijemo model na pola po dužini i još jednom sve lepo pritisnemo da nalegne. Okrenemo model tako da nam ova ravna strana bude odozgo, a zatim savijemo ovaj kraj na gore tako da ovdje formiramo prav ugao. A zatim po istoj liniji savijemo i na drugu stranu. Pritisnemo lepo, a zatim otvorimo taj deo i okrenemo ga na suprotnu spoljnu stranu i ponovo sve lepo poravnjamo da nalegne. Uzet ću sada makaze i zaseći ovaj ovdje vrh po sredini, a zatim ovaj deo presaviti na dole i time formiramo rep našeg kita. I kit je skoro gotov. Ostaje samo da mu nacrtam jedno oko sa ove strane i širok osmeh. A zatim okrenemo pa i sa druge strane nacrtamo jedno veliko oko i širok osmeh kakav kitovi imaju. I to je to, naš jednostavni origami kit. Ako vam se sve ovo dopalo, kliknite na like. Ako još uvijek niste, kliknite na subscribe. Možete nas posjetiti na našim društvenim mrežama i na sajtu origaminadlanu.aleksov.net. Ostanite uz naš YouTube kanal Origami na dlanu.